Sare che c'è il grana, Cloppi lì che c'è una certi lepa, Podaia in Zadeva. Bačena kontra i kako gol, krasna akcija, jako lijepo, i još možda kazna i hoće biti za Berger dvije minute. Despotović, ofte del, oj, den od lop dovodiš, Blomog ovoj Serzi, već nek se gole pa se sastine ofte del i Berger kako ne ide metiš. Ja, mycket läckert, mycket läckert av Ipers, dessutom tvåa på Sevov.